Ja. Dakle, bike polo je nešto što je startalo tamo krajem 19. stoljeća. Jedan Irac je to smislio i za svoje neko uvjerovljenje podijelio svojim frendima neku palicu, oni su počeli igrati i to se održalo, znači taj tip pola na travi tamo negdje do Drugog svjetskog rata kad je sve zamrlo. Ovaj polo kako mi danas igramo, kako se danas igra u Zagrebu, je zapravo nekakav polo koji je startao tamo negdje 2000. u Sijetlu. I zapravo tad se igra na toj tvrdoj podlozi i polako tad buja. Dakle, ovo je prvi internacionalni turnir na području bivše Jugoslavije, zapravo u Hrvatskoj, jer mi smo jedini zapravo trenutno klub u Slovenci samo koji igraju na području bivše Jugoslavije, a u Hrvatskoj smo jedini. Trenutno samo nas je 6 i nadamo se da će ovaj turnir malo to promijeniti. A ovo kad se događa sad ovaj vikend je zapravo nešto što mi nismo ni očekivali, da smo imali fakat super respons, neki bivši evropski prvaci su nam došli. Kad se tiče samog pola, igra se 3 igrača protiv 3 igrača, znači 2 tima, do 10 golova ili 5 minuta šta prije dođe i ne smije se niti u jednom trenutku stati zapravo na pod. Postoji naravno onda neki penali i to je zapravo to. Oprema je nekakva koja je može se igrati zapravo na bilo kojem biciklu, ali bitno je da je bicikl recimo sa što većim prijenosom, odnosno da budeš što brži, po mogućnosti neke obje kočnice da možeš isto tako što prije stati. I to je zapravo to, palica je, prije su palice bile nekakve DIY palice od jednog spješnog štapa i nekakvog komada cijevi plinske, sad su se već razvili malo nekakvi dijelovi i oprema za sam polo, jer kao što sam rekao, fakat scena vani boje, ja se nadam da će se i u Hrvatskoj ista stvar promijeniti.